Žustra rasprava bez zabranjenih tema. Na taj je način naša sljedeća gošća opisala jučerašnju sjednicu predsjedništva HDZ-a koja je potrajala 4 sata. O ratifikaciji Istanbulske konvencije, ali i stanju u stranci razgovaramo s HDZ-ovom europarlamentarnom zastupnicom Dubravkom Šuicom, koju pozdravljam uživo u Strasbourgu. Dobar dan, pozdrav vašim gledateljima. Gospođo Šuica, kao protivnici ratifikacije navode se prilično zvučna imena iz vaše stranke. Milijan Brkić, Ivana Maletić, Miro Kovač, dopisno i Davor Ivo Stier. Dio medija to tumači kao pokušaj ustanka protiv premijera, odnosno čelnika stranke. Kako ste vi to doživjeli? Nema tu neke velike dramatike, to je vrlo otvorena pluralistička rasprava u jednoj demokratskoj stranci kao što je HDZ i mi smo o tome raspravljali. 4 sata je trajala rasprava, kao što sam već rekla, mnoge su se stvari razjasnile, mnogi ljudi su otišli sretni doma s tog sastanka nego što su prije bili, jer neke stvari je trebalo zaista raspraviti. Mnogi nisu bili ni pročitali prethodno taj tekst. U svakom slučaju nema tu neke velike dramatike. Po onome što sam ja shvatila iz sjednice i Nacionalnog vijeća i predsjedništva, većina članova nema nekih problema velikih. Jedini problem je bio u cijeloj raspravi definicija roda i spola, međutim i te smo stvari razjasnili i ja očekujem i vjerujem da će saborski zastupnici, kad dođe do te ratifikacije, a nakon još mnogih razgovora koji će se voditi, biti pozitivni, da će izglasovati Istanbulsku ratifikaciju, jer nemojmo zaboraviti njezinu bit. Cijelo vrijeme pričamo o svemu okolo, a ne pričamo o njezinoj biti, a bit je zaštita žena od nasilja i to je ono što ne smijemo nikada zaboraviti. Kažete kada do ratifikacije dođe, iz onog što ste jučer zaključili, kada bi to moglo biti? Pa mislim da će vrlo uskoro doći do toga, ali naravno da će se još malo voditi razgovori na raznim razinama, između ostaloga i s biskupskom konferencijom, da se malo neki stavovi približe i ja ne vidim velikog razloga ni velike dramatike da se stvara takva panika oko te teme. Ja sam već rekla, ima puno važnih tema u Hrvatskoj o kojima trebamo raspraviti i koje trebamo započeti, inicirati. A Istanbulska konvencija je pitanje civilizacijsko po mom mišljenju i zaista ne vidim da se treba takva buka dizati. Kao što sam rekla, neke udruge i neki pojedinci žele komadić političkog prostora i to je po meni jedan od razloga zašto se ovakva buka digla i u medijima i ne samo u medijima. Spomenuli ste Hrvatsku biskupsku konferenciju. Zašto je predsjedništvo zaključilo da je potrebno komunicirati s njima dodatno? Pa sigurno je potrebno jer su oni izrazili svoj jasan stav protiveći se konvenciji baš zbog te takozvane rodne ideologije. Međutim, tamo te rodne ideologije nema na taj način na koji se to pokušava reći. Ja vjerujem da će se, kao što sam rekla, približiti stavovi, da će se razgovarati. Nije nevažno što misli naravno Hrvatska crkva u Hrvata, jer uvijek je bilo važno što crkva misli, ali u svakom slučaju HDZ je jedna velika stranka, demokratska, pod čijim vodstvom je osnovana država Hrvatska i pod čijim vodstvom smo ušli u sve međunarodne institucije i u Vijeće Europe i u NATO i danas u Europsku uniju i nadam se da ćemo pod našim vodstvom ući u Schengen i mislim da ima puno prostora i za pluralizam mišljenja i za različite stavove i ne znam zbog čega se mislilo da postoje zabranjene teme. Ne postoji nijedna zabranjena tema, imajući u vidu da nam je predsjednik stranke veliki demokrat, čovjek sa velikim iskustvom, diplomat, čovjek koji je prošao i evropsku i svjetsku scenu i sada hrvatsku i ne vidim nikakvog razloga da nešto ne bi bilo dozvoljeno. U svakom slučaju, na kraju cijele te rasprave nitko nije iznio neke jako konkretne razloge zbog čega bi bio protiv. Dakle, nitko nije u stvari bio eksplicitno protiv Istanbulske konvencije, samo se tražilo klarifikacija tog spominjanja roda, odnosno spominjanja razlika između spola, odnosno seksa, između roda, odnosno gendera. I u tom smislu mislim da smo se jako približili i da neće tu biti nekih većih problema, ali nadam se da će, kao što je i rečeno, da će ovaj dokument koji bude išao u Sabor, na vladu pa kasnije na Sabor, da će uz njega biti jedno obrazloženje koje će biti
pomoći onima koji imaju još neke dvojbe, koje će biti pomirljivo i koje će na neki način kazati što je to stvarno Istanbulska konvencija i koje su to obveze. Dakle, nema tu nikakvih zakonskih obveza da se mora nešto, kao što je u javnosti kruži, uvoditi u škole, da moraju biti isti javni toaleti, da se istospolni brakovi ozakonjuju. To ništa nema u toj Istanbulskoj konvenciji. Sve što tamo piše je u svrhu zaštite nasilja nad ženama i to je ono, i nasilje u obitelji. I to je ono što je važno i ja vjerujem da ne možemo tako jednu ozbiljnu međunarodnu konvenciju samo zbog nekih detalja koji nisu možda dovoljno svima jasni odbacivati. HDZ je ustrajan i naš predsjednik i premijer tu Istanbulsku konvenciju ratificirati, kao što smo i mi ratificirali ovdje gdje se sada nalazim u Strasbourgu na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta velikom većinom i to europskih pučana, a i ostalih naravno stranaka. Ali među europskim europarlamentarcima, barem onima iz Hrvatske, bilo je razilaženja upravo po pitanju te konvencije. Što ste zapravo na kraju zaključili na predsjedništvu i hoće li zastupnici HDZ-a u Hrvatskom saboru na kraju glasati prema svojoj savjesti? Pa zastupnici će glasovati prema onome što se jučer govorilo, to se može nazvati savjesti, ali u svakom slučaju nema razloga za tako veliko propitivanje savjesti. To je ono što ja želim odavde poručiti, jer nema ništa što bi se protivilo nekoj kršćanskoj, katoličkoj doktrini u tome. Dakle, samo se, nemam dovoljno vremena da vam objasnim zbog čega se taj rod tako interpretirao. U svakom slučaju zastupnika ima 56 u klubu i ja vjerujem da će velika većina glasovati i da će isto tako i ovdje u našoj maloj delegaciji u Europskom parlamentu bilo je različitih stavova, nekoliko nas je bilo za, neko je bio protiv, netko je bio suzdržan. Isto iz tih nekih razloga možda nejasne definicije tog rodnog konstrukta, društvenog konstrukta žene. Dakle, ono što se želi naglasiti u Istanbulskoj konvenciji jest da postoji biološki spol i to je muško i žensko. Ali isto tako postoje uloge koje društvo nameće muškarcima, odnosno ženama, a ovdje se radi o ženama, a koje ne korespondira uvijek sa onim što bi recimo bio biološki spol. Ali to je vrlo teško, sada to je filozofsko pitanje i ja mislim da ćemo to nekako nadrasti i da ne može to biti razlog da se ne štite žene od nasilja. Puno veći problem je implementacija kasnije Istanbulske konvencije iz razloga što su veliki novci bi se trebali predvidjeti. Radi se o izgradnji skloništa, radi se o izgradnji sigurnih kuća, radi se o odštetama prema ženama nad kojima je izvršeno nasilje, tako da će biti veći problem za proračun Republike Hrvatske oko implementacije nego što je problem ove ideološke naravi. To je moje stajalište. Kažete velik novac, koliko je novca potrebno da se konvencija implementira i koliko ju je zemalja uopće ratificiralo i implementiralo? Radi se prije svega o implementaciji, je teško govoriti, to je zaista teško provjerljivo u ovom trenutku. Međutim, morate znati da je to konvencija Vijeća Europe. Dakle, 47 zemalja Vijeća Europe i velika većina tih zemalja je 30-ak, čini mi se, je ratificiralo, a sve zemlje su potpisale, 47, osim Afganistana i još ne znam točno koje druge. Dakle, 2 zemlje nisu potpisane. Kao što znate, Hrvatska je potpisala 2013. Tada je na vlasti bio SDP. Oni nisu imali tih ideoloških problema niti prijepora, ali osnovni razlog zašto je nisu ratificirali je upravo bio financijski razlog, kao što sam razgovarala s nekim njihovim dužnosnicima i tadašnjim ministrima i ministricama. Prema tome, mislim da se radi oko 1 milijardu kuna, ali to sigurno neće biti u jednoj godini, nego će se postupno na tome raditi i mislim da Hrvatska kao jedna civilizirana europska država
mora to napraviti. Mi kao HDZ, koja smo mainstream stranka, također želimo se pridružiti onim državama koje su to napravile, ali morate znati da je to učinila i Poljska, i Italija, i Španjolska, koje su većinski katoličke zemlje. Prema tome, puno se tu stvorilo nepotrebne atmosfere. Ja mislim da će ona splasnuti, da ćemo se vratiti temama koje zaista brinu hrvatske građane, a to je gospodarstvo, to su radna mjesta, to su iseljavanja i puno drugih tema. I za kraj moram vas pitati da prokomentirate navode koje je u javnost došla iz Novoga lista, da premijer Plenković razmatra mogućnost kandidiranja za čelnog čovjeka Europske komisije. Je li to realna mogućnost, je li to realna šansa i što bi to značilo za Hrvatsku? To je netko ubacio u eter ovih dana jer nekome to odgovaralo u ovom trenutku. Realna šansa jest da premijer Plenković jednoga dana postane predsjednik Europske komisije i špicen kandidat. Ali u ovom trenutku ja sam uvjerena da će završiti ovaj mandat, da će ponoviti još jedan mandat kao hrvatski premijer i predsjednik vlade i da se onda otvaraju šanse za jednu takvu poziciju. Ali svakako da Hrvatskoj može laskati ideja da naš premijer može biti predsjednik Europske komisije sa svim svojim kvalifikacijama. I u tom smislu mislim da je dobro da se o tome govori, ali mi se čini da je jučerašnji trenutak ili prekjučerašnji iskorišten upravo zbog stvaranja neke atmosfere. Neki su se ponadali da će doći do nekog raskola u HDZ-u, međutim HDZ, kao što sam rekla, je vrlo otvoreno demokratski raspravljao, pluralizam je na dijelu i nitko neće zbog nekog drugačijeg stajališta biti ugrožen. To su smiješne priče, jer ponavljam opet, to nam ubacuju iz nekih drugih redova. Morate znati da je HDZ prva demokratska stranka nakon HSLS-a u Hrvatskoj i pod čijim vodstvom smo sve ostvarili do današnjeg dana i nemojmo imputirati ono što ne stoji. A posebice danas imamo jednog takvog proevropskog predsjednika koji je sa svim karakteristikama koje sam vam već prije rekla i postoji supsidijarnost u stranci, postoje razine županijske, gradske, općinske, postoje temeljni ogranci, svi odlučuju na svojoj razini, biramo predsjednika direktno, jedan član, jedan glas. Upravo smo u procesu mijenjanja statuta kad ćemo bitno demokratizirati još taj statut i ja ne vidim nikakvih problema, samo treba nastaviti ozbiljno raditi, provoditi reforme, završiti ovaj proces s Agrokorom i nadam se da će svim našim sugrađankama i sugrađanima biti bolje. Hvala vam na uključenju u Studio 4. Hvala vama i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima.